Poštovani dragi gledatelji Zeleno-plave magistrale, želimo vam dobro večer. Večeras je tema križni put hrvatskog naroda od 1941. pa do dana danas, a sa nama su gosti večeras profesor dr. Josip Jurčević. Profesore, dobro večer. Dobro večer i vama i gledateljima. I Robert Bosak, predsjednik Europskog centra za ljudska prava. Dobro večer, Roberte. Dobro večer vama i gledateljima. Pošto su na tim svim križnim putevima najviše ginula sirotinja i nedužna raja i seljaci, kako da to drugačije nazovem, evo, prigoda je, uskoro je godišnjica Bleiburga i tog stradanja najvećeg u povijesti hrvatskoga naroda, a o tome se nekako jako šuti, prešućuju se mnoge činjenice, jedna strana iznosi jednu priču, druga drugu. Nažalost, ova druga strana, onoj pravom stradanju hrvatskog naroda se puno slabije čuje, pa o tome ćemo pokušati nešto saznati večeras od mojih gostiju. Profesore, Bleiburg 45. Pa evo, Bleiburška tragedija ili Bleiburg skraćeno zapravo je simbolički naziv. Budući se u Jugoslaviji komunističkoj nakon 45. godine, a i tada odmah u neposrednom poraću nije smjela jedna riječ govoriti ili svjedočiti, a ni kasnije do 90. godine o tome što se događalo i kakvi su se sve zločini događali nad hrvatskim narodom, ali i nad ostalim narodima u bivšoj Jugoslaviji. Onda su hrvatski seljenici početkom 50. godina odlučili obilježavati to veliko stradavanje i odabrali su Bleiburško polje, odnosno Bleiburg, gdje se dogodili su se pregovori sa Englezima i jedan dio, nekoliko desetaka tisuća Hrvata je izručeno jugoslavenskoj vojsci. Međutim, tada 45. godine u povlačenju prema austrijskoj granici u bijegu pred zločinima komunizma nalazilo se oko pola milijuna Hrvata, civila i oko 200.000 hrvatskih vojnika, znači 700.000 ljudi. Približno njih 20% uspjelo se probiti iz jugoslavenskog obruča na Bleiburško polje i druge dijelove Koruške. I onda, zahvaljujući tome što je hrvatsko iseljeništvo obilježavalo to na Bleiburgu, sva stradavanja koja su se zapravo najvećim dijelom događala diljem jugoslavenskog teritorija, znači od Slovenije preko Hrvatske, BiH, a križni putevi ili marševi smrti išli su do čak rumunjske, bugarske i grčke granice, onda je to zapravo simbolički naziv koji znači cjelokupnu represiju jugoslavenskog komunističkog režima protiv Hrvata krajem rata i nakon završetka rata. Tako da je Bleiburška tragedija, dakle i Bleiburg, simbolički naziv nastao u hrvatskom iseljeništvu, a prihvaćen je u Hrvatskoj nakon 90. godine, tako da je danas Bleiburška tragedija zapravo pojam koji obuhvaća svu represiju od masovnih ubojstava, zatvaranja u logore, pljačke imovine i svega ostaloga što smo trpili tada u neposrednom poraću. Da, dobili smo sada od nove vlasti da više nova vlast neće biti pokrovitelj tog simbola obilježavanja godišnjice Bleiburga. Oni su jasno i decidirano rekli. Je li to po vama u redu? Pa evo, dovoljno je reći kako je došlo do toga. Naime, 95. godine Hrvatski sabor je prihvatio pokroviteljstvo iz ove činjenice što sam rekao da je Bleiburška tragedija najveća tragedija u cijeloj hrvatskoj povijesti i po smrtnom stradavanju i po ostalim negativnim, tragičnim posljedicama. Tada je na čelu Hrvatske države bio Franjo Tuđman koji je bio partizanski general. 2000. godine nakon promjene vlasti Ivica Račan je bio čelna osoba, dakle posljednji sekretar Saveza komunista Hrvatske. Nitko od njih, dakle ni Račan, nije dovodio u pitanje pokroviteljstvo nad Bleiburškom, obilježavanjem Bleiburške tragedije. A danas drugi naraštaj, sljednici jugoslavenskih komunista ukidaju obilježavanje, odnosno pokroviteljstvo Sabora nad obilježavanjem Bleiburške tragedije. To zapravo govori o tome u kakvoj se hrvatskoj situacija danas nalazi duhovnoj i općoj situaciji, dakle u jednoj teškoj i dubokoj krizi sa svim posljedicama koje se od toga otvaraju. Dakle, ni Ivica Račan nije 2000. dovodio u pitanje pokroviteljstvo koje je imao Sabor, a danas se to dovodi kad smo zapravo već gotovo ušli u Europsku uniju, koja je također osudila zločine komunizma, to je čak donio i Hrvatski sabor 2006. deklaracije. Čak i Josipa Broza Tita proglasila jednom od najvećih zločinaca. Da, naime, on je prema istraživanjima zapadnih i to lijevih znanstvenika proglašen negdje 9. negdje 10. mega ubojicom uopće u cijeloj svjetskoj 20. povijesti. Poslije Pola Pota, poslije Staljina. Da, poslije Hitlera, Staljina, Pola Pota, Mao Tse-tunga, dakle šef jedne male države gledajući svjetske razmjere Jugoslavije, dakle morao je počiniti toliko puno zločina da zauzme tako iznimno visoko mjesto na rang listi cijelog 20. stoljeća masovnih ubojica.
A danas je on kult osoba mnogima koji upravljaju Hrvatskom. Da, Robert Bosak, predsjednik Europskog centra za ljudska prava. Roberte, zašto Europski centar za ljudska prava? Zašto ste osnovali Europski centar za ljudska prava? Pa, osnovno je s razlogom zato što smo niz godina pokušavali skrenuti pozornost određeni krug ljudi u Hrvatskoj na neke stvari koje udruge koje se bavili civilnim društvom jednostavno su zaobilazile. Pokušavali smo skrenuti pozornost da su neke etničke i nacionalne manjine favorizirane u odnosu na druge i pokušavali smo stupiti u kontakt sa tim drugim nevladinim udrugama, jednostavno nismo dobivali nikakve odgovore. Nakon toga smo odlučili da sami osnujemo, s obzirom da kod nas u Europskom centru za ljudska prava postoji 7 različitih nacija koje su unutar Europskog centra za ljudska prava i odlučili smo znači skrenuti pozornost prema Europskoj uniji gdje smo poslali jedno pismo gdje smo tražili u principu da nam pomognu u osnutku i oni su prihvatili taj dio i omogućili su nam znači osnivanje. Recimo, jedan od naših istraživanja koje smo sproveli, koje je vezano uz Domovinski rat, je bilo da pokušamo skrenuti pozornost koliko je nacionalnih manjina bilo uključeno u Domovinski rat, kao jedan od primjera je Vukovar, gdje recimo je podatak koji se rijetko kada barata sa njim, da je 26% od ukupnog broja hrvatskih branitelja su bili ljudi koji su bili iz nacionalnih manjina, to jest koji nisu bili pripadnici hrvatskog naroda. Tako da smo mi došli do jedne zapanjujućih podataka da je recimo 365 Srba bilo unutar pripadnika Domovinskog rata, Hrvatske vojske i policije i da recimo jako mali broj ih je odlikovan. Isto tako je to i sa mađarskom, i sa češkom, i sa ukrajinskom nacionalnom manjinom i stalno su se, kažem, stavljali u podređeni položaj. Iz tog razloga smo mi odlučili, kažem, da potaknemo malo javnost unutar Hrvatske i da razdvojimo i odvojimo da su svi, recimo sad pričat ćemo o tom dijelu, da su svi Srbi bili protiv stvaranja Hrvatske države, što je jedan zoran primjer da to baš nije bilo tako. I želimo, kažem, da svi oni koji su zaslužni za stvaranje ove Hrvatske države, da dobiju svoje primjereno mjesto i da budu za to odlikovani ili da budu na bilo koji način nagrađeni. A imaju li sada svi pripadnici koji su stvarali ovu Hrvatsku državu i je li im ova država vratila odgovarajuće to mjesto koje bi oni trebali imati ili po vama ili nije? Ne. Ili je to nastavak možda i ove tragedije i ovoga puta koji se nastavlja? Ne bi to tako prihvatio. Znači, kao što sam rekao, godinama smo pokušavali skrenuti pozornost na to da se uvijek fokusira eventualno jedna nacionalna skupina, znači jedni pripadnici nacionalne manjine u Hrvatskoj. Mi smo htjeli samo, kažem, skrenuti pozornost i Europska zajednica gdje smo pisali, znači Europskoj komisiji smo bili pisali na probleme koje se susrećemo i na bezuspješnost toga da pokušavamo preko udruga u Hrvatskoj skrenuti pozornost, ali jednostavno kod nas su manje više udruge znači politički su pokrivene, sponzorski su pokrivene i ne bavi se s onim dijelom posla koji bi se trebali baviti. Prema tome, znači, mi smo se sad, mlada smo nevladina udruga i borit ćemo se za razvoj civilnog društva i borit ćemo se, kažem, da istina dođe, a isto tako kažem da naprosto skinemo jedno breme sa srpske nacionalne manjine, da prikažemo da unutar srpske nacionalne manjine su postojali ljudi koji su se borili za stvaranje ove države i da već podvučemo crte da kažemo tko su bili teroristi koji su se borili protiv stvaranja Hrvatske države, a ko su bili oni građani koji su se uključili i koji su prihvatili ovu Hrvatsku državu kao svoju državu. Imamo na telefonskoj liniji Stjepana Culeja, dopredsjednika udruge specijalne policije. Stjepane, dobroveče, čujemo li se? Dobro večer vama u studiju kao i građanima naše domovine Hrvatske. Stjepane, evo, čuli smo jednu jako tužnu vijest da je sinoć u Borovu selu oskvrnjen spomenik hrvatskim braniteljima. Je li to točno? Da, to je točno. Jutros u 9 sati ja sam saznao tu vijest koja me nije iznenadila s obzirom da znam gdje je spomenik postavljen,
i u kakvom je okruženju. Stjepane, jesmo li na liniji? Jesmo. Kako tumačite jednostavno tu priču da lokalna zajednica i možda institucije Hrvatske države nisu zaštitile takav spomenik, ako se očekivalo nešto tako da bi se moglo dogoditi na samome spomeniku? Kao i svake godine do sada, uoči obilježavanja obljetnice 2.5. pogibije 12 redarstvenika, u Borovu Selu se dešavaju slični izgledi od polijevanja voska, nabacivanja smeća po spomeniku i razni drugi izgledi vezano za omalovažavanje žrtve 12 redarstvenika. Sama vlast u Borovu Selu se očitovala sa svojim namjerama i sa svojim stavovima na način da je postavila spomenu obilježje četnicima, komandantu obrane Borova Sela Vukašinu Saškočinu, glavnom zločincu, kao i poginulome četniku Vojislavu Miliću, koji je došao iz Valjeva ubijati redarstvenike u Borovo Selo. Pripadnik Belih Orlova. Tako je, pripadnik Belih Orlova, Šešeljevac. Ovdje je Dušan Silni. Do svih podataka došao sam nakon svog istraživanja, kada sam podneo tužbu protiv 51 počinitelja zločina u Borovu Selu. Tako je. Dokle je stigla ta tužba? Ta tužba je stigla dotle da je jedna osoba osuđena nepravomoćno na 3,5 godine za najteži oblik ratnog zločina i to zbog slabog imovinskog stanja i bolesne majke. 3,5 godine za 12 redarstvenika i sve ono što je uslijedilo nakon toga u Borovu Selu. A ostalih 50 niko nije procesuiran za ništa? Ostalih 50 je abolirano, ali oni dan danas djeluju, a koliko vidite i na svoju djecu prenose kako da se odnose prema ovoj našoj domovini Hrvatskoj, odnose se na taj način. Čujemo, Stjepane. Čujemo se? Da, čujemo se, recite. Oni se odnose prema našoj domovini Hrvatskoj na isti način kao što su se nekada odnosili i njihovi očevi prema nama kada su ubijali naše redarstvenike sa povicima ubite ustaše. Mi za njih nismo ništa drugo. I dan danas. Stjepane, imamo informaciju da bi se u Vinkovcima mogao održati okrugli stol na temu terorizma. Je li to točna informacija? Pošto su to bili teroristi, to su policajci policajci su ubijeni na uspostavljanju javnog reda i mira. Tako je, mi već u srijedu imamo sastanak u Vješnici gradskoj u Vinkovcima, gdje će biti koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata, kao i predstavnici udruga svih specijalnih policija iz Republike Hrvatske. Tamo ćemo donijeti određene zaključke i stavove sa koje ćemo izaći pred hrvatsku javnost da bismo probudili ovoga javno mnjenje, a tako i naše vlast da se počnu ophoditi prema svemu ovim što se događa u našoj domovini na pravi način. Sigurno. Hvala vam, Stjepane, na javljanju u zeleno-plavu magistralu. Gospodo, kako komentirate ovaj novo nastali događaj, oskvrnuće spomenika? Pa evo, on je sasvim logična posljedica situacije u Hrvatskoj i to uopće nije iznenađenje, niti je to prvi događaj toga tipa. I može se reći da je već na samim počecima Hrvatskog domovinskog rata od mnogih struktura koje su bile u Hrvatskoj na vlasti bilo jasno da će se ovo događati. Tako da ne bih se fokusirao zapravo na one koji to čine u Borovom Selu, jer oni zapravo rade ono što im netko drugi dopušta koji ima moć u Hrvatskoj. Ovdje opet valja naglasiti da prvi zakon o aboliciji u Hrvatskoj je donesen u 9. mjesecu 1992. godine, kad je preko četvrtine Hrvatske bilo okupirano, kad je srbijanska oružana agresija u BiH počinila katastrofalne zločine i kad se zapravo uopće nije znalo kako će se rasplesti sve to što se događalo na prostoru bivše Jugoslavije. Tada u Hrvatskoj donosi se zakon o aboliciji koji je opet političkom odlukom sve ratne zločine prekvalificirao u takozvanu običnu oružanu pobunu koja je podlijegala aboliciji. Tako da prema tadašnjoj evidenciji policijskih postaja
postojalo je više tisuća evidentiranih ratnih zločinaca, međutim politika je odlučila da se sve njih proglasi zapravo oružanim pobunjenicima, što je podrazumijevalo aboliciju. Jer naime ratne zločince i one koji su počinili ratni zločin ne može se abolirati, ili po međunarodnom ili po bilo kojem domicilnom pravu. Iza toga je donošena cijela serija još dopuna i promjena toga zakona, a politička praksa je dovela do toga zapravo da danas situacija je potpuno izokrenuta. I zapravo generalna poruka je onaj koji je branio svoju domovinu, u ovom slučaju Hrvatsku, da je ratni zločinac, a ko god ju je napadao zapravo on je dobro došao. I to je danas potpuno evidentno i očito da oni koji su činili zločine početkom 90-ih su stimulirani zbog tih poruka da se zločin isplati, da ih ponovo čine i pripremaju. I situacija u Borovom Selu danas je, rekao bih, gora nego što je bila 1990. godine. I pitanje je gdje i kuda će to završiti. S time da se opet naglašava, mi ne trebamo pitati ko to čini u Borovom Selu ili ko to čini u Kninu, u samostanima ili ono sve što se događa i što vrlo rijetko informacije dolaze činjenice da te ljude štite institucije ove države. Tako je, a kad se radi o vukovarskom području, najsimboličnije i najočitija je činjenica da je danas prvi zapovjednik obrane Vukovara, Tomislav Merčep, sudi mu se za ratni zločin, a ratni zločinac stvarni, tada sa područja istočne Slavonije, Vojislav Stanimirović, ugledni građanin, saborski zastupnik je bio i tako dalje. To na neki način simbolički potiče sve ono što se događalo početkom 90-ih, da se u puno goroj mjeri događa nego sada. Međutim, izgleda da nakon 20 godina zbog svih manipulacija koje se događaju u Hrvatskoj, premalo smo svjesni tih činjenica i zbog toga mi je drago ovo što je gospodin Bosak rekao, dakle da je osnovana nova Europska udruga za ljudska prava koja će promijeniti tu crno-bijelu sliku. Naime, nije ona samo nastajala u Hrvatskoj institucijama vlasti, nego zapravo to je opći pristup i onoga što zovemo međunarodna zajednica, interesne skupine koje su sve što se događalo na prostoru bivše Jugoslavije na neki način proglašavali sukobom nekakvih plemena gdje je slika crno-bijela, dakle Hrvati svi su etnički bili na jednoj strani, svi Srbi na drugoj, iako je nesporna činjenica da je bio značajan broj, gledajući u postotku, relativno i Srba koji su živjeli u Hrvatskoj, koji su bili hrvatski branitelji. Ono što je najstrašnije je ta poruka da zapravo sve hrvatske vlasti od početka koaliraju sa ratnim zločincima i srpske etničke zajednice u Hrvatskoj, a Srbe etničke koji su branili dragovoljno i Vukovar i na drugim bojištima svoju hrvatsku domovinu dovode u još teži položaj nego Hrvate, etničke Hrvate koji su također branili domovinu. Na taj način se šalje poruka da se Hrvatima koji su većina etničkih Hrvatima u Hrvatskoj uopće ne isplati na bilo koji način zastupati, a pogotovo braniti svoju domovinu, a nacionalnim manjinama koje su u velikoj mjeri sudjelovali u obrani i pokazali da to nije bio nekakav etnički sukob nekakvih divljih plemena, nego da je to bio vrijednosni sukob dobra i zla, šalje se poruka da isto tako oni trebaju stati na stranu agresora kogod on bio u Hrvatskoj. I to su veoma opake poruke, one su se pretočile u politički život, javni govor, znanost, školstvo i tako dalje, tako da djeca branitelja i oni koji su oružjem branili Hrvatsku, a i većina onih koji su tada zastupali Hrvatsku na razne načine i pomagali braniteljima do baka koje su plele čarape, zapravo da njihovi potomci će smatrati, očito tako će biti educirani i školovani, odnosno obrazovani, da svatko ko je branio Hrvatsku je ratni zločinac, a onaj ko je sudjelovao u agresiji da je ugledni građanin. I s time da ta slika treba ostati crno-bijela, znači da se ne pravi razlika između agresora i žrtve, da se Srbija i sve ovo što se događa sa povlačenjem tužbe, dakle ne bude institucijski odgovorna za agresiju i na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu i na Kosovo, što je realna činjenica. Dakle, to se uklapa u jednu percepciju ravnoteže krivnje, a sva ova suđenja u Hrvatskoj i u Hagu koja su se provodila imaju zapravo na neki način poruku da se pacificira ta braniteljska populacija i da se Hrvatska ponovno kolonizira na jednoj paradigmi koja je bila i prije 19. ili tamo negdje između dva svjetska rata. O tome se ništa ne može više manje javno govoriti, osim u ovako rijetkim emisijama kao kod vas. I cijeli javni život se događa na toj crno-bijeloj paradigmi. Hrvati s jedne strane, Srbi s druge strane, i tu se izbjegava kad se ide na tu etničku razinu odgovornosti institucija, to jest države. I tu negdje dolazimo do ovoga zašto je važna ova udruga, da ona pokaže da su
svako ko je živio u Hrvatskoj, bez obzira on Hrvat, Srbin, Slovak, Čeh, dakle Hrvatska je multietnička zajednica, da je on bio pred dvojbom ne etničkom, nego on bio pred dvojbom ljudskom. Jel? Da li će stati na stranu agresora, što se tada činilo vrlo izgledno, obzirom na odnos snaga, ili će on zapravo stati u obranu svog doma, odnosno domovine svoje društvene i nacionalne ili socijalne zajednice, kako god bilo. I tu su nekakve osnovne razdjelnice, a Borovo Selo je samo posljedica toga, jer ovakvi ekscesi u Borovom Selu događali su se i nizu ranijih godina, što gospodin Culej također može vjerno posvjedočiti. Međutim, na to se uvijek nekako odmahivalo rukom, nećemo uznemiravati javnost, tako da većina vijesti sa vukovarskog područja i danas, gdje dolazi među mlađim naraštajima do tih crno-bijelih tenzija, koje se prenose, ne dolazi u javnost, a slično se događa na drugim područjima, recimo na području šireg Knina, gdje isto tako te informacije ostaju na lokalnoj zajednici i zapravo ne pojavljuju se u središnjim medijima kao upozorenje onoga što nas čeka u skoroj budućnosti, a to je iznimna nestabilnost zbog krize gospodarske u koju tek ulazimo, a očito da se scenarij ponavlja, jer Borovo Selo je na neki način, evo da ne duljim, dakle, situacija u Borovom Selu danas je, rekao bih, gora nego što je bila 1990. godine. A onda gdje će to otići, možemo pretpostaviti. Roberte, htjeli ste... Pa evo, meni je drago što je malo otvorena ta tema, jer baš prije neki dan smo imali isto tu temu, znači na godišnjicu 1. svibnja na Hrvatskoj televiziji, gdje smo napomenuli, gdje sam ja otišao u stvari na kraju malo u jedan sukob sa gospodinom Ajdukovićem, koji je nositelj recimo društvenog političkog života već 20 godina, ali kažem opet Europski centar je napravljen sa razlogom da bih mogao okrenuti i onu jednu novu stranicu u pokušaju da prikažemo da nisu svi nositelji iste misli. Znači da odradimo, podvučemo crtu kao što smo rekli i slažem se s profesorom. Što ne znači da mrze pripadnike drugih nacionalnih manjina. Ne vidite ovako. Ja sam bio sad na obljetnici u Borovu Selu, direktni sudionik sam toga. Prošao sam taj svoj križni put tamo i puno Srba koji su živjeli sa mnom u Vinkovcima i u Borovu i u Vukovaru u principu se stide i sramote tih ljudi, ali oni su u istoj manjini kao što sam i ja i što su ljudi koji žive oko mene, opet kažem pripadnici drugih manjina. Oni nisu, naime, mi nismo u manjini, koji tako misle, nego smo manjini u institucijama medijske, političke i druge moći. Tako je. Znači, u nemoći žive istim životom kao i što je profesor rekao, prati ih ova kriza, nezaposlenost i tako dalje. Znači, ali opet kažem, postoji velik dio ljudi koji se ne slažu sa tom politikom i na način zašto ćemo mi reagirati, znači u tom jednom razvoju cijelog društva da, ali ne da ti nositelji društvenog političkog života u Borovu i ostalim sredinama, bez obzira kako god se oni zvali, da oni mogu biti nositelji da prevladavaju kao manjina, u stvari da tlače većinu. Znači, rekao sam, vjerojatno u Borovu Selu postoje ljudi koji bi progovorili o ovome šta se sinoć dogodilo i što mi osuđujemo. I kao što ćemo osuditi da se bilo koji spomenik dira, ali ne spomenik teroristima, nego znači spomenik ljudima koji su išli izvršiti svoj zadatak, kao i danas dan, što svaki policajac ide na svoj zadatak. Proste, Roberte, ali tamo je lokalna zajednica dozvolila da se belim orlovima iz Valjeva postave spomenici u Republici Hrvatskoj. Ja sam imao sukob sa gospodinom Ajdukovićem, ne mogu sad puno s njim tu vršiti polemiku, jer nema ga. Ja bih volio da mi se nađemo negdje na nekom okruglom stolu, da mi kaže, on izjavio na kraju da je on građanin drugog reda. Ja bih volio da je svaki Srbin građanin drugog reda kao on, uz njegovo imovinsko stanje, šta je on stekao, i on, i Stanimirović, i takvi ljudi koji su nositelji te politike, koji su prodali svoju veliku ideju za novce i koji danas dan podržavaju takvu ideju, jer ta ideja je najplodnija za razvoj, znači njihovih Da, ali oni žive od Hrvatske države, iz proračuna Hrvatske države. Ja sam rekao da je on iskoristio, pazite ovo, nažalost, ovu Hrvatsku državu i nažalost nositelji politike koji su bili dole u tom našem kraju nisu mogli isto politički egzistirati bez njihove podrške. I tako da kažem, opet vraćam se na ono staro. Velika većina ljudi u istočnoj Slavoniji ne razmišlja na način kako su razmišljali, kažem, oni koji su započeli rat. Ali, kažem, treba se već jedanput obračunati sa teroristima, jer nisu ni problem samo Srba, oni su problem i nas, svih koji živimo u ovoj Republici Hrvatskoj, na način da se oni obračunavaju sa nama i sa nekim zdravim, normalnim idejama, kao što je postavljanje ploče gdje se obilježava da su ljudi koji su izvršavali svoj zadatak, svoj posao, otišli i nikad se nisu vratili, i sada da postoji određena skupina ljudi koja će to jednostavno eliminirati, mi to nećemo dozvoliti.
Znači, mi ćemo svim pravnim sredstvima i razvojem civilnog društva pokušati skrenuti pozornost da svi Srbi koji su digli se protiv na oružanu pobunu u principu da su teroristi. Pa koliki je njihov broj, to nek ustanovi Hrvatska država. A postoji valjda aparat koji bi se trebao boriti protiv njih. Da li će se on zvati SOA, POA ili policija ili bilo koja državna služba, mislim da bi trebali već malo obratiti pozornost, ali zbiljan kažem da se podvuče ta jedna crta i da se ta manjina Srba koji ne žele prihvatiti Hrvatsku državu, da se jednostavno eliminira i da postanemo već jedanput jedno normalno civilno društvo koje ćemo sve egzistirati bez obzira na vjeru, naciju ili... Gdje je problem? Opet ću se vratiti zapravo gdje je ishodište problema. Rekao sam kada je donesen prvi zakon o aboliciji. Što znači abolicija? Abolicija znači da nekome neće ući u dosije da je počinio neko kazneno djelo, što znači da može obavljati sve javne dužnosti. Da je izvršena amnestija, to bi značilo zapravo da je oproštena izdržavanje kazni ili grijeh i tako dalje, ali da bi ostalo zapisano u dosjejima, da u osnovnoj karakteristici da je neko počinio kazneno djelo i onda ne bi mogao obnašati javne dužnosti. Problem je što ovih 20 godina ratni zločinci koji su vršili agresiju na Hrvatsku su se penetrirali upravo ove institucije koje je govorio gospodin Bosak, dakle od sigurnosnih do policijskih i svih državnih, od vrha, dakle od Sabora, primjer Stanimirovića, do lokalne vlasti. I sada nakon 20 godina se suočavamo sa time da oni koji su vršili agresiju na Hrvatsku zapravo imaju moć kakvu nikada nisu imali ni u prvoj ni u drugoj Jugoslaviji, niti ikada u Hrvatskoj. Ni u vrijeme Austro-Ugarske kada je bila takozvana Hrvatsko-srpska koalicija. I to će biti u budućnosti problem hrvatskog društva nevezano za Hrvate ili etničke skupine, jer se radi o osobama koje su krajnje, bit ću blag, devijantne prema društvu u kojemu žive. I razumljivo je da se oni među sobom imaju vrlo jaku koheziju jer znaju što su činili i tragedija je da su oni danas preuzeli pozicije moći u lokalnoj zajednici, a i u Hrvatskoj, a to se najbolje može vidjeti ili najplastičnije a to budući je Hrvatska mala, dakle, ako se pogleda imovno stanje tih osoba 90. godine kad su vršili agresiju na Hrvatsku i danas 20 godina kasnije gdje oni pripadaju među sami vrh najbogatijih ljudi u Hrvatskoj pljačkom Hrvatske. Tako da, i time se uvezuju u kriminalne skupine u Hrvatskoj, nevezano za etičko porijeklo, koje pljačkaju Hrvatsku u punom smislu riječi i Hrvatsku i hrvatsko društvo, odnosno sve nas. Mi smo po potencijalima, to je mišljenje ne samo hrvatskih gospodarstvenika ili analitičara koji se bave time, dakle jedna od najpotencijalnijih u smislu gospodarskih resursa, ekološke očuvanosti, geostrateškog položaja, zalihama podzemne pitke vode. Dakle, mi bi zapravo trebali biti jedna od najbogatijih po količini resursa po glavi stanovnika. Da, po glavi stanovnika, međutim mi smo jedna od najsiromašnijih, najzaduženijih, najkorumpiranijih. Dakle, došlo je do, rekao bih, simbioze pljačkaša, socijalaca, nemoralnih tipova koji su preuzeli pozicije moći u Hrvatskoj, i njima odgovara da ta slika bude i dalje crno-bijela, znači Hrvati protiv Srba u cjelini, i da bude ideološka 41. 45. znači partizani, ustaše i tako dalje. Dakle, da ne bi se zbog toga sprječavala lustracija, provedba lustraciju? Pa puno tih struktura je zapravo naslijeđeno iz komunističkog razdoblja i danas su njihovi potomci opet u toj povlaštenoj poziciji i onda naravno da se drže raznih metodologija, crno-bijelih ili tehnika vladanja, uključujući i simbole od Josipa Broza Tita i nadalje za koje se hvataju i koje grčevito obrane, da se ne bi u hrvatsko društvo današnje implementirale vrijednosti koje su se zaista pokazale početkom 90. godina, koje je bilo herojsko doba hrvatske povijesti, gdje je zaista spontano se očitovao i pokazao veliki broj heroja koji su trebali preuzeti vodeće pozicije u hrvatskome društvu, ne samo u politici, nego zapravo u svim institucijama. I u gospodarstvu i nadzornim odborima, državnih tvrtki i tako dalje. Medijima i tako dalje, međutim oni su eliminirani. I to je dakle jedan naopaki asocijalni proces u kojem su se sve što ne valja u Hrvatskoj udružilo, nevezano na njihovo etičko porijeklo, a barataju sa suprotstavljenim etničkima, drugačijima, da bi nas podijelili, da bi podijeli pa vlada. Robert, recite. Pa ja sam moram nadovezati na profesora, sad mi malo pokrenio mi je na to razmišljanje, znači koliko doktora ja znam i sama Europska unija je donijela proglas po kojem se suđuju komunistički zločini i isto tako je donijela je proglas, ja mislim da je Hrvatska i Srbija jedine koje nisu uveli lustracijski zakon, to je da bivši pripadnici službi, državnih službi ne mogu biti u
Kod nas je obrnuto, kod nas ne da odlaze u mirovinu, nego odlaze do sudnjeg dana ostaju u takvim službama. Prema tome, znači, kažem, Europski centar za ljudska prava će se boriti svim svojim pravnim metodama i, kao što sam rekao, pisali smo Europskoj komisiji gdje smo zatražili, znači, očitovanje s obzirom da ćemo mi biti primljeni u Europskoj uniji, pa smo poslali jedno pismo gospođi Pusić i premijeru i predsjedniku gdje ćemo tražiti očitovanje oko toga da li će oni napokon osuditi komunističke zločine na ovim prostorima ili neće. Pa ako nam ne bude bilo odgovorili, onda ćemo, kažem, mi pisati ponovo u Europskoj komisiji, tražit ćemo njihovo očitovanje. Ako to bude bila zapreka primanja Hrvatske u Europsku uniju, kako revnosno, znači, ispunjavaju se druge zakone što se tiče poljoprivrede, što se tiče, ne znam, prodaje mora ili granica, znači, jednostavno na isti način će morati odraditi taj dio posla. Prema tome, znači, opet kažem, razvoj civilnog društva, znači, ipak sprječavanje da se nasljedstvo komunističkog režima koje je ostalo duboko ukorijenjeno u našem društvu, nažalost, kažem, dovodi do toga da mi umjesto jedne normalne države danas dan još vodimo borbu od 41. do 45. nadalje. A ne smatram da smo krivci to mi, znači generacija koja je iznijela najgori teret 60. i 70. godina, najgori teret u stvaranju ove države, da su mi krivi za to. Nego došlo je sad ipak vrijeme, ja mislim, da mi nakon što smo preživjeli rat i što smo prošli, znači, teško breme, koji smo se na određen način iškolovali, sprofilirali i evoluirali u neke intelektualce, da pokrenemo, kažemo, da ova Hrvatska država ipak bude jedan primjer, dobar primjer u sve ono što imamo, da budemo dobar primjer mlađim naraštajima kako treba se boriti za svoju državu i kako treba ulagati mladost u ovu državu. Napomenuo sam, još ću vama reći i gospodinu, znači, čak i moje porijeklo, znači, moji korijeni vuku iz Njemačke, znači, ali isto tako na određen način se osjećam Hrvat. Tu sam rođen i... Borili ste se za domovinu. Borio sam se, naravno, za ovu domovinu. Ranjeni i tako dalje. Da, to je sve sada manje bitno. Znači, samo želim skrenuti pozornost da bi svi trebali koji žive u ovoj državi voliti ovu državu i dati svoj maksimum na način da prihvate i da vole. Na kraju krajeva, Nikola Tesla je sam to spominjao, da ne govorimo, znači, o drugim intelektualcima, ali zaboravio sam ono što napomenuti. Znači, ipak iza Srba u Hrvatskoj vojsci je po zastupljenosti nacionalnih manjina su bili muslimani, Bošnjaci, prema tome, znači, da njih ne zaboravimo. I još da kažem samo da doktoru za informacije, znači, nakon tog istraživanja koje smo mi radili po nacionalnoj pripadnosti Hrvatske vojske i policije unutar Domovinskog rata u Vukovaru, kažem, došli smo do podataka da je 26%, to nije mala brojka, to je strašna brojka. Ali, kažem, interesantno je da u protekli 21 godinu samo 3% ljudi je odlikovano, znači, od nacionalnih manjina. Prema tome, znači, mi ćemo sve napraviti da se ta nepravda ispravi, a isto tako ćemo se jako boriti za ovu Hrvatsku državu na način da bude moderna, demokratska i da se ovo civilno društvo što bolje razvoja, a doktori ćemo omogućiti onda da može boljim sredstvima i metodama boriti se, znači, sa onim problemima u hrvatskom društvu koje nosi. Profesor Jurčeviću, do sad je u Republici Hrvatskoj jako malo spominjena činjenica da je logor Jasenovac egzistirao do 48. godine. Do konca 48. godine. Što se u tome logoru događalo poslije 45. do 48. godine? Evo, vi nam polako recite, a vi, dragi gledatelji, možete se uključiti telefonima u emisiju, postaviti pitanje našim gostima, naravno na ove teme. Slobodno. Pa evo, Jasenovački logor, ili bolje reći Jasenovački mit, oko njega se od početka 1960. do danas u Hrvatskoj lome koplja ne na nekoj objektivnoj razini, nego na ideološkom i ovom svem suprotstavljanju o kojem mi govorimo i koje negativno djeluje na hrvatsko društvo. Dakle, neosporno je prema povijesnim činjenicama da je logor Jasenovac bio zločinačko mjesto. I to u najvećim razmjerima kad se gleda zapravo kvaliteti, odnosno ne kvaliteti zločina. Znači, i u vrijeme NDH, dakle, to je bilo mjesto zločina i to je neupitno, ali isto tako taj logor je najmanje do 1948. godine bio isto takvo zločinačko mjesto u koje su zatvarani protivnici režima, ratni zarobljenici,
i na jednak način se potpuno obespravljeno prema njima postupalo. Međutim, o tome se u hrvatskoj javnosti ne želi govoriti, iako čak i na web stranicama, ja spomenem područja Jasenovac, o tom razdoblju piše, to je bio nekakav logor, on je bio, nije bio tako loš logor, kao što je bio od 1941. do 1945. godine. Jer jednostavno nemoguće izbjeći objektivnu činjenicu da je to zaista bio logor koji su komunističke vlasti koristile za represiju nad svim nepoželjnim osobama nakon završetka Drugog svjetskog rata, a osim toga i svi drugi logori koji su postojali u NDH ili u Srbiji i tako dalje, jugoslavenski režim ih je koristio za godinama poslije Drugog svjetskog rata za razne vrste obračuna sa nepoželjnim skupinama u, dakle, logoraškim uvjetima, to znači potpune obespravljenosti, kao što je to uobičajeno bilo, nažalost, i u cijeloj svjetskoj povijesti, ne samo u povijesti bivše Jugoslavije. Tako da je na prostoru Hrvatske, osim Jasenovca, dakle, preuzeti su i svi NDH-ški logori, ali zbog količine jugoslavenske represije, komunističke, osnivan je cijeli niz novih logora. To sliči zapravo sa Jasenovcem, jer kad se hoće reći da je on od 1945. pa nadalje bio logor, ali nije bio tako loš logor, liči na jednu priču iz Njemačke gdje se neki pojedinci ili potomci nacista ne žele suočiti sa logoraškom prošlošću u nacizmu, pa kaže da, moj djed ili otac bio je zapovjednik logora u vrijeme Drugog svjetskog rata, ali to je bio dobar logor. Tako i ova sad priča o Hrvatskoj, dakle mi smo sad u razini gdje se najprije ne želi to priznati, iako to, dakle, piše na web stranicama čak i spomen područja Jasenovac, ali onda kad se o tome progovori kaže se da, to je bio logor, ali to nije bio tako loš logor. Bio je dobar. Imamo poziv naših gledatelja. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, poštovanje voditelju. Postavila bi pitanje gospodinu Josipu Jučeviću, ako ga tako uopće mogu nazvati. U sudskom sporenju protiv Saše Blagusa izašla je vaša materijalna kartica koju posjedujete. Ja mislim da ste napisali povodom vaše kandidature za predsjednika Republike Hrvatske, pa me interesira otkuda vam materijalno bogatstvo u iznosu od 1,5 milijuna eura. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, kad govorite protiv komunizma, pa uistinu ne vidim na koji se vi način onemogućeni u daljnjem bogaćenju u Hrvatskoj. Recite nam vaša materijalna primanja, otkuda vam. Hvala vam, doviđenja. Hvala i vama. Evo, pitanje je dobro. Naime, ja sam korektno objavio svoje imovinsko stanje koje je naravno manje nego što je gospođa iznijela, ali očito da nema ona dobre namjere, sam ja usput iznio dakle, odakle mi sve to što imam. Sve što, dakle, sam stekao, naslijedio sam od svojih roditelja koji niti jednog radnog dana nisu imali u komunističkoj Jugoslaviji, nego su to sve zaslužili u hrvatskom iseljeništvu. I to se veoma lako i jednostavno može provjeriti. Kad se radi o komunizmu, dakle, očito da su neki toliko duboko zadovoljni da misle da je komunizam i Josip Broz Tito zaslužan što su se rodili, što su živjeli, disali i što su se školovali. Dakle, to je tipično za agitpropovsku jednu psihološku, socijalno-psihološku situaciju gdje pod takvim presigom kakav je vršen u komunizmu, dakle da su zaista mnogi mislili da ništa ne vrijede, osim da sve što su postigli u životu da im je omogućio komunizam. Dakle, ja sve što sam postigao u svom životu u vrijeme komunizma, a rođen sam 1951. godine, do danas smatram da sam zaslužio svojim radom, znanjem, određenim, ne znam, sposobnostima i slično. I komunizam mi zaista ništa nije poklonio i na neki način nikada nisam bio zatvaran, nisam bio radikalan i ekstreman, ali svi mi koji smo živjeli u vrijeme komunizma nedvojbeno smo bili hendikepirani formalno pravnom, nedemokratskom, totalitarnom, zločinačkom situacijom u Jugoslaviji. Ko se s time ne želi suočiti, nažalost, očito da se iz nekih razloga, ili zato što je bio povlašten tada u vrijeme komunizma, ili iz nekih drugih, dakle, psiholoških razloga nema snage s time suočiti. Dakle, neupitno je da je jugoslavenski komunistički sustav bio totalitaran i zločinački, puno zločinački nego komunistički sustavi drugdje u Europi i to se da argumentirati sa nizom činjenica. Recimo, Čehoslovačka kao bivša država istočnog lagera ili Sovjetski savez su se 90. godina raspali. Dakle, tamo su se neke države osamostalile, dakle, na Češku i Slovačku, ne znam, Ukrajinu, Bjelorusiju i tako dalje. I to se dogodilo bez oružanog sukoba. A Jugoslavija se raspala u teškom oružanom sukobu, što svjedoči o nekvaliteti i zloćudnosti tog sustava prije toga. Osim toga, kad se radi o zločinima, dovoljno je reći da je, i to je imenom i prezimenom i detaljima utvrđeno, da je jugoslavenski komunistički sustav pogubio 664 svećenika, časne sestre i sjemeništarca. To je više nego što je pogubljeno u cijeloj istočnoj komunističkoj Europi
svećenika, časnih sestara i sjemeništaraca, ali bismo vidjeli razmjere, dakle u jednoj Slovačkoj koja je slična po veličini Hrvatskoj, pogubljeno je 14 svećenika, časnih sestara i sjemeništaraca, a u Hrvatskoj 664. Da ne govorim da je u Hrvatskoj... Slovačkoj koja je bila direktno Slovačkoj, pod ruskom čizmom. Da, i govorilo se da su to zapravo puno lošiji komunizmi nego što je bio bio taj. Je li režim Josipa Broza Tita bio još gori režim od Staljinovog režima? Da, evo još jedan podatak statistički, pošto emisija kratko traje, dakle, razmjerno gledajući Hrvatsku u vrijeme komunizma, nigdje toliko nije vršeno političkih procesa. Naime, u Hrvatskoj je od 45. do 90. oko 30.000 političkih procesa i sve presude su sačuvane, održano nad hrvatskim građanima, s time da je osuđeno preko 100.000 ljudi u Hrvatskoj od 45. do 90. za nešto što danas smatramo temeljnim ljudskom pravom, dakle da je neko nešto krivo rekao, ispričao vic, zapjevao pjesmu. Dakle, nigdje u Europi nije toliko ljudi razmjerno osuđeno kao u Hrvatskoj. Imamo još jedan telefonski poziv. Dobro večer. Dobar večer, ja sam Mladen Ivezić, pozdravljam ljude i htio bih reći da postoji stanovita nepravda koja se perpetuira i veoma je štetna za današnju Hrvatsku, a sastoji se u tome što se čak i sad, recimo u borbi protiv Titovog imena na Kazališnom trgu, jednače žrtve pale na hrvatskoj strani s onima palima u borbi protiv Hrvatske. Treba znati da su antifašisti u Drugom svjetskom ratu protupravno pogubili najmanje 10 puta više ljudi nego li nezavisna država i njezini saveznici. To je prvo. Drugo, stvoren je poslije rata sustav o kojemu se ne govori u seriji o UDBI, ekonomske i kulturalne dominacije obavještajnih službi koje su služile partiji. Koji je sustav razvijao i povećavao svu tu kulturalnu i gospodarsku nadmoć službenika UDBE i partije. Prema tome, nikakva rezolucija evropska kojom se jednako odbacuju ekstremizmi antifašističkog tipa i nacionalističkog ne može vrijediti u Hrvatskoj u kojoj je vrh i krema i najbolji ljudi, i to ne samo katolici, nego i muslimani i pravoslavci, pa čak i 300-tinjak židova, su pogubljeni od strane antifašista. Samo zato što su služili nezavisnoj državi Hrvatskoj. I dok se to ne sredi u školama, ja ne bi bio ni za kako kazneni progon, jer ko će sad hvatati starce od 90 godina i raditi od njih žrtve, premda su ubojite. Nego da se, dok se u školama to ne nauči, onda se neće shvatiti tko je bio otac Gorana Štroka, tko je bio otac Emila Tedeskog i drugih današnjih bogataša. I odakle njima bogatstvo, i odakle i tko je Dragičević i tko su takvi svi ljudi, i odakle njima bogatstvo i politička i obavještajna i novinska i financijska moć. Evo, hvala lijepa. Ja se zovem Mladen Ivezić, tvrdim da u Jasenovcu nije život izgubilo više od 3000 ljudi. Ja sam to dokazao u svojoj knjizi Jasenovac brojke. I tko misli da me može negirati, neka me tuži sudu. Hvala lijepo i laku noć. Dobro, hvala gospodine Ivezić. Gospodin Ivezić je, zaista je otvorio jednu temu koja nadilazi mogućnosti ove emisije, a to je zapravo tko je opljačkao Hrvatsku. I zaista kad se pogleda... Ponovit ćemo mi, ako bude falilo vremena, imamo mi vremena. Naime, kad se gleda struktura bogataša u Hrvatskoj od 90. na ovamo, koja je sigurno ili pljačka koja je ilegalna ili legalizirana pljačka, ali sigurno dakle nema legitimiteta u nečemu što smatramo civilizacijskim standardom. Dakle, to su redom osobe ili koje su imale moć u komunizmu ili njihovi biološki ili ideološki potomci. U svim strankama. U svim strankama. Ajmo se ne vraćati na Jasenovac, to je posebna emisija. Dakle, Jasenovac je bio radni logor, s time da su radni logori bili daleko teži za zatočenika nego drugi, jer u svim logorima, dakle, bilo sabirnima ili radnima ili zarobljeničkima, svi su bili praktično obespravljeni. S time da su u radnim logorima još bili iscrpljivani maksimalno sa radom. Tako da i to je jedno neznanje u Hrvatskoj, ali kažem, to je neka druga tema. Kad se kaže radni logor, onda se uopće ne brani taj logor, nego ga se zapravo najteže optužuje. Međutim, iza toga treba ipak nešto
nešto znati. Ali puno je zanimljiva ova tema, dakle ovo što je gospodin Ivezić govorio, da su zapravo strukture koje su imale moć u komunizmu, upropastile Jugoslaviju i Hrvatsku, preselile se u nove okolnosti i opljačkale ne samo Hrvatsku, nego sve zapravo novonastale države raspadom, koje su nastale raspadom Jugoslavije. I mislim da bi to bila jedna dobra emisija da se poimenično se čak može u svim strankama utvrditi ko je to, dakle, u ovih 20 godina opljačkao Hrvatsku. Roberte, htjeli ste nešto nadodati? Pa ne, htio sam malo napomenuti, profesor, ja bih želio čuti malo u Bleiburgu. To sam htio napomenuti, s obzirom da je to bila tema. Interesantno mi je zbog samog mene, kažem, jer jedan dio moje obitelji preživio tu tragediju, pa bih htio da mi profesor ipak malo približi više. Jer isto tako kroz povijest ono što se prenosilo se samo od uha do uha, nije se smjelo ničem pričati. A ja ću dati profesor jedan interesantan podatak. 75. godine kad sam krenuo u osnovnu školu, ja nisam mogao biti pionir, što je meni bilo nezamislivo, recimo za ono vrijeme, nisam znao zašto. A svi su morali biti pioniri. Da, svi su morali, ja nisam mogao biti, a ja sam htio biti pionir, jer kod dijete nisam svi marame i kape, ja jedini ko sa strane postavljen. Ne ja, bilo je još nas par koji smo bili, ali ravnatelj škole je bio takav čovjek kakav je bio, jednostavno zbog nekih drugih, zbog naše povijesti, opet kažem, nije dozvolio. Ali da se napomene na ovo, što je isto jedan podatak koji neki pokušavaju gurnuti pod stol. Ogromna količina njemačke nacionalne manjine i mađarske nacionalne manjine nakon Drugog svjetskog rata su bili smaknuti, likvidirani samo zato što su bili pripadnici toga. Prema tome, znači, to ne treba zaboraviti, pogotovo u Vukovaru, pogotovo u Vojvodini, u Baranji i Srijemu. Gdje danas, recimo... Banatu i Bačkoj. Pa, Banat i Bačka podrazumijeva se, naravno, kažem, i od Njemaca i od Mađara, gdje su jednostavno nestali. Znači, u Vukovaru je bilo skoro 40% Njemaca do 45. godine nestali su. Isto to se dogodilo. A interesantno, kažem, da je veći pogrom Židova u Vinkovcima napravili komunistički režim nego što su napravili što je napravljen ustaški režim. Ali dobro, kažem, to je sad stvar za povjesničare. Ja sam se samo htio nadovezati, znači profesoru, jer Bleiburg sam kao Bleiburg mene interesira i zanima, ali to bi ostavio povjesničarima. Ono što mi možemo napraviti da se ne zaborave direktni sudionici stvaranja ove Hrvatske države, znači u nacionalnim manjinama, što smo već rekli, što je jedno bogatstvo ove Hrvatske države, i na tom ćemo poraditi i suprotstavit ćemo se svim pravnim sredstvima. Znači, ako ne budemo mi mogli sami, tražit ćemo pomoć Europske unije, koji će biti vjerojatno vrlo rigorozni, pa zvali se oni predsjednici države ili se zvali oni premijeri ili premijerke buduće. Prema tome, znači, ustrajat ćemo samo na tome da nacionalne manjine budu u Hrvatskoj, nacionalne manjine budu priznate svim svojim zakonskim regulativima, onako kako je to propisala Europska unija, a ne da se ne cijelo vrijeme borimo samo oko jedne nacionalne manjine i da se oko njih stvara fama da bi oni trebali biti privilegirani nekim stvarima. Mislim da to ne. Mislim da bi isto tako u reciprocitetu, znači nacionalne manjine Mađarske i Češke i Poljske, italijanske i ukrajinske u Hrvatskoj trebali biti zastupljeni u Vukovaru, recimo u policiji, što je sada poražavajući podatak. Ono što smo isto izvukli, da je sada trenutačno 75% pripadnika Srba u vukovarskoj policiji. Nek neko mene sad demantira da to nije istina. A po sastavu stanovništva, znači, ima ih negdje oko 43%. Dobro, ali činjenica je da su SAO Krajina, milicija SAO Krajine je o mirnoj reintegraciji. Oni su samo presvukli uniforme i postali hrvatski policajci. Naime, čitava serija zakona je donesena koja je od ovih abolicije do konvalidacije itd., gdje zapravo oni koji su vršili agresiju na Hrvatsku imaju status povlaštenih branitelja. Tako da ovo što ste vi rekli, dakle, da su jednostavno preselili u hrvatsku policiju, to je stvar političkog dogovora. Oprostite, profesore, a kakav ja imam status kao maloljetni hrvatski branitelj kojemu jedna zamjenica državnog odvjetnika neće da potpiše natječaj za kupovinu zemlje, Vesna Lazarić iz Slavonskog Broda, koji je potpuno legalno proveden? Evo, u ovim okolnostima vi ste još neko vrijeme se možete smatrati povlašteni jer ste vi kandidat za ratnog zločinca zapravo. Budući ste bili hrvatski branitelj, svaki hrvatski branitelj mora biti svjestan da će prije ili kasnije, možda neće svi biti sudski procesuirani, ali svi će nositi, budite uvjereni, u ovakvim okolnostima koje se događaju u Hrvatskoj, svi ćemo, bolje reći, budući sam ja dragovoljac i hrvatski branitelj, svi ćemo prije ili kasnije nositi etiketu, javnu etiketu, a to znači stigmu, a ona će se prenositi naraštajima da smo ratni zločinci. Pa u presudi generalu Branimiru Glavašu stoji da je rušio ustavni poredak SFRJ.
Točno. I to je jedna od skandaloznih presuda. Hrvatskoga pravosuđa. Da, i ja tvrdim, ne, ja to uvijek zovem pravosuđe u Hrvatskoj, jer oni koji su dresirani i u pravosuđu, postoje posebni odjeli koji su dresirani u Hagu, dakle i u državnom odvjetništvu i u sudovima, dakle to su ta vijeća koja čine sudove za ratne zločine u 4 grada Hrvatska, znači Osijek, Zagreb, Split i Rijeka. I oni upravo sustavno rade na toj kriminalizaciji i presude koje donose sudovi u Hrvatskoj u tome smislu u svojim obrazloženjima su puno gori nego ona presuda koja je prvostupanjska donesena Anti Gotovini. Tako osim ovoga što se navodi za Glavaša, u tim presudama stoji da je Hrvatska vojska izvršila agresiju na Republiku Srpsku Krajinu. Dakle, takve presude protiv hrvatskih branitelja, sramotne, skandalozne, protupravne, koje se čak ne mogu ni sa komunističkim vremenima uspoređivati, donose sudovi u Hrvatskoj. Recite, Roberte. Pa evo, ja bih baš na tragu što je profesor sada izjavio, htio reći, znači ovo što ste vi bili spomenuli gospodinu Culeu, znači vezano za ovaj okrugli stol za borbu protiv terorizma, htio reći da će to Europski centar, znači u dogovoru sa raznim udrugama, znači iz civilnog društva i braniteljskim udrugama, isto tako uputiti poziv, znači svim stranim veleposlanicima i poslanicima i konzularnim predstavništvima u Republici Hrvatskoj gdje ćemo zatražiti, znači jedno čisto očitovanje da vidimo na koji način se u principu mi možemo u našoj državi boriti protiv terorizma. Da, ali mi vidimo da se strani veleposlanici dođu u Slavoniju čitati bukvicu lokalnim županima i tako dalje, da se moraju odreći primjerice Branimira Glavaša i tako dalje, da se moraju odreći svojih ljudi u strankama, članova stranaka i tako dalje. Mi se u Hrvatskoj ovih 20 godina... Koji je stupanj uopće naše nezavisnosti koji mi danas imamo? Dakle, je li on bio veći, profesore, oprostite, 1941. 10. travnja kad je Hrvatska proglasila svoju nezavisnost? Je li on 90. godine imao stupanj, koji je stupanj nezavisnosti danas uopće Hrvatske države ili stupanj ovisnosti? Pa evo, stupanj neovisnosti Hrvatske države, naime, da ne bismo sada mudrovali teoretski, dakle, ajmo reći koliko je Hrvatska suverena u odnosu na druge suverene države. Recimo Austriju, Mađarsku, Češku, Slovačku ili nekakve afričke države. Dakle, Hrvatska je danas u odnosu na njih i prema današnjim standardima, da ne govorimo o SAD-u ili nekim drugim moćnim državama, dakle, gotovo da više nije samostalna. Ni politički, ni kulturno, ni jezično, ni gospodarski, na druge načine. Proces rušenja hrvatske suverenosti počeo je 1996. godine u proljeće donošenjem protuustavnog zakona o suradnji sa Haškim tribunalom. Zanimljivo je da je tadašnji zastupnik Ivan Gavelica, saborski zastupnik, podnio tužbu Ustavnome sudu da je taj zakon, ustavni zakon, protuustavan. U ovih, sada je to već koliko, već 16-17 godina, znajte što je odgovorio Ustavni sud? Nije odgovorio ništa. Jer bi nužno, toliko je to jasno da je taj zakon protuustavan, da bi morao odgovoriti da je taj zakon, da bi morao prihvatiti zapravo tužbu gospodina Ivana Gabelice. Tu je počela i nastala jedna rupa gdje su se mnogi interesi iz hrvatskog okruženja, a i onda međunarodni, gospodarski, geopolitički, obrušili na Hrvatsku. Tako da kad tražimo odgovornost za ovo postupanje nekakvih stranih predstavnika, ovdje bilo multinacionalnih kompanija, ali diplomatskih, naime oni rade svoj posao, zastupaju svoje interese, kratko rečeno. Naš problem građana u Hrvatskoj jest, dakle, što mi u našim institucijama, a naše državne institucije su neka vrsta firme ili poduzeća ili servisa koje treba služiti hrvatskim građanima, imamo veleizdajnike ili izdajnike koji služe svim interesima, samo ne hrvatskim interesima. I mi smo jedino nadležni po nekakvim standardima i našem zakonu zapravo odlučivati o tima koji nas zastupaju. Mi ne možemo birati veleposlanika neke države, mi ne možemo birati predstavnika neke strane multinacionalne kompanije, zastupnika za ovo područje, ali možemo urediti naše institucije da se one ponašaju suvereno kao što se ponašaju institucije Austrije, Mađarske, Ugande, Kenije, ne znam, ili Sjedinjenih Američkih Država. To je naše poslanje i nemojmo se iscrpljivati na tome da su problem srbijanski zločinci u Borovu Selu, da su problem, ne znam, neki predstavnici stranih medija, stranih udruga, raznih asocijacija ili država koji legalno ili legitimno zastupaju u Hrvatskoj svoje interese i oni nam čine štetu ili okupiraju nas, ako hoćemo reći, u mjeri u kojoj to dopuštaju naše institucije, koje se ponašaju veleizdajnički. Evo, tu je dakle problemina. Dokle to ne naučimo da
zapravo ovo što je rekao gospodin Bosak, da se treba angažirati i politički, i civilno, društveno i na druge načine, pogotovo naraštaj koji je stvorio državu, jer će se dogoditi paradoks da naraštaj koji je stvorio i obranio državu u bezizlaznim situacijama od agresije, oružane agresije, da će sve to rasprodati svojom pasivnošću u ovih 20-ak ili narednih nekoliko godina, koliko još imamo šanse zapravo da stvar vratimo tamo gdje smo bili tada kad smo obranili Hrvatsku državu u herojsko doba, znači 1991. godine. Ostalo nam još 2 minute do kraja, vrijeme je proletilo brzo. Ja bi se složio s profesorom sve što je rekao, kažem, jer jedan od rijetkih ljudi u hrvatskom intelektualnom, ono što se kaže, djelovanje, gdje govori, gdje upozorava šta će se dogoditi, a kako će se dogoditi. Tako sam isto vama sad započeo, pa smo malo to preskočili. Rekao, znači, taj okrugli stol gdje ćemo tražiti da se pojave svi veleposlanici, znači i strani predstavnici koji se bore protiv terorizma, gdje ćemo tražiti, znači, očitovanje šta možemo, šta ne možemo napraviti. Isto tako napominjem da ćemo boriti se još jedan po svim pravnim sredstvima za razvoj civilnog društva, ali opet kažem, napominjem, ako nam ne budu to omogućili, znači, institucije u Hrvatskoj državi, onda ćemo to tražiti u Europskoj uniji. A mislim da će to biti jedini način da pokušamo napraviti ovo društvo boljim i zdravijim za živjeti. A dužni smo svi skupa odati počast svim nevinim žrtvama, svih režima, svih totalističkih režima, svim žrtvama počast i Bleiburg 12. svibnja. To apsolutno nije sporno, dakle da su sve žrtve, bez obzira na ideologiju, državu, svaki zločin je za osudu. Sve su jednake, i formalno, pravno, i civilizacijski, i vjerski, i ljudski, kako god hoćete. Dakle, i imaju pravo na grob, na obilježavanje, na sućut, na priznanje i sve ostalo. Poštovani gledatelji, evo, završila je zeleno-plava magistrala. Zahvaljujem mojim gostima na gostovanju, hvala vam na pažnji i doviđenja do sljedećeg ponedjeljka, ako Bog da.